propuste prilikom sanacije šahta u tunelu Sveti Rok, što je stvorilo velike gužve na autocesti tijekom uskrsnih blagdana. Dok u hrvatskim autocestama i povezanim društvima utvrđuju tko je za što odgovoran, mnogo više zabrinjava što se problemi sa šahtovima ponavljaju i ugrožavaju sigurnost prometa. Višesatnog čekanja u koloni na uskrsni ponedjeljak mnogi će se još dugo sjećati. Unatoč propustima u HAC-ovoj tvrtki za održavanje i naplatu cestarine za sad nema sankcija. Analiza se mora temeljiti na točno utvrđenom činjeničnom stanju, temeljem kojeg će se sa sigurnošću utvrditi odgovorne osobe. Tek nakon takvog postupka uprava će donijeti konačne odluke. Odmah nakon uskrsne blamaže odgovornost je tražio ministar Butković, no prema njegovu mišljenju odgovorne su Hrvatske autoceste. Ne mogu prihvatiti činjenicu da nemamo alternativne načine preusmjeravanja prometa, da se zato nije uprava Hrvatskih autocesta pobrinula na vrijeme. Da stvar bude gora, već se prije 3 mjeseca znalo da je šaht potrebno sanirati, no u HAC-u tvrde da takvu informaciju nisu imali. Šaht broj 17 u tunelu Sveti Rok, pri čijoj sanaciji su se stvorile kolone, nije bio prijavljen HAC-u u siječnju, već je prvi puta prijavljen od strane HAC ONCA 17. ožujka 2016. No tu problemi nisu stali. Nakon što su počeli radovi, nije korištena tehnologija kojom bi se šaht sanirao u roku od 24 sata. Ona je nešto malo skuplja, ali puno jeftinija ako se zbroji sva ova, zapravo sva ovaj trošak koji smo imali oko regulacije, sva ova čekanja i sva ta javna blamaža kojom smo bili izloženi u ovom vremenu, a za sve to odgovornost je isključivo u Hrvatskim autocestama. Problemi sa šahtovima na našim autocestama nisu novost, a razloge, kažu stručnjaci, loše kadroviranje u HAC-u. Na ključna mjesta dovodi nestručne ljude, pa su ti šahtovi posijani onako kako nekome je palo na pamet. I 90% vozila prelazi preko šahtova, a standard je da 2-3% vozila treba prelaziti šahtove. Stoga bi oštećenja moglo biti još, a osim što njihova sanacija može uzrokovati velike zastoje, loše postavljeni šahtovi povećavaju i rizik od prometnih nesreća. Za posjeta Lici prvi potpredsjednik vlade